U sklopu ekološkog projekta tvrtke Galović savjetovanje u dječjem vrtiću Mali Medo u Pičnu održana je eko predstava Lola spašava svijet u izvedbi riječke kazališne udruge Happy Things Academy. Ideja za predstavu potječe iz istoimene slikovnice. Po glavnoj protagonistici, toj maloj bubici koju kad taknemo se sklupča i ona zapravo po svojoj prirodnoj funkciji već nešto razdvaja u tom zemljanom smislu. Predstava je odgojno-obrazovnog karaktera. Govori zapravo o važnosti razdvajanja otpada, ali ne samo to, malo je protkano i zapravo da budemo pažljivi jedni prema drugima, prema životinjama, isto tako prema prirodi, da zapravo budemo fini, empatični i da nam ne bude teško razdvojiti otpad, ubaciti ga u odgovarajuću kanticu. Najmlađi su shvatili poruku priče. Da moramo dobro razdvajati otpad, da životinje u prirodi budu vesele i zdrave. I ljudi isto? Da. Koji otpad sve možemo razdvajati? Plastika, staklo, papir. Djeca su oduševljena, već su počeli crtati na tu temu. U sklopu plana rada vrtića djeca sudjeluju u brojnim ekoprojektima. Ova predstava im je došla kao dio programa da nam se upotpuni još više. Lola spašava svijet odigrana je premjerno. Baš smo zadovoljni, djeca su se puno smijala, predstava je pola igrana, pola lutkarska, tako da zapravo s lutkicama smo još više htjeli približiti cijelu priču za najmlađu djecu. Uz Budiju glume i David Petrović i Eren Porovac. Scenografiju je oslikala i lutke napravila Nisa Hrvatin Petrović, a tehniku nam vodi Paulino Girotto. Međutim, imamo i zamjenske glumce koji će uletiti po potrebi, a to su Karlo Barekterić i Nina Damjanović. Vrtić u Pičnu nije jedini koji će uživati u ovoj ekološkoj priči. 25. smo u vrtićima Labin i Raša. Poruka predstave nadilazi eko tematiku. Budimo svi topli, nježni, pažljivi i sretni ljudi. Predstavom se kao dijelom ekološkog projekta želi upoznati što širu javnost. Možda i drugi gradovi i općine biti zainteresirani da istu prikažu svojim najmlađima, pa eto pozivamo nadležne da nam se obrate, a ukoliko su zainteresirani. Postoje ideje za slične projekte. Bi bilo lijepo da se u Hrvatskoj osnuje i prvo ekološko kazalište. Oko Božića će biti izvedena i prigodna verzija predstave Lola spašava svijet, otvorena za građanstvo.